Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo prisustvovati vježbi pripovijedanja. Ova vježba zove se Obrat događaja. Ovom aktivnošću učite kako koristiti maštu na razigran način kako biste ispričali priču i iskoristili ono što bi vam se činilo kao prepreka u svoju korist, mijenjajući priču na temelju svačijih ideja. Cilj ove aktivnosti je razviti maštu i nositi se s neočekivanim u danom trenutku, kao i osjećate se ugodno pri uklanjanju prepreka. Bolje učite kada se igrate i koristite maštu, a dodavanjem malo obrata razvit ćete svoje sposobnosti za prevladavanje poteškoća i biti spremni improvizirati i prevladati ono što se čini kao prepreka. Ako se posvetite vježbi, razvit ćete i nekoliko komunikacijskih vještina, ne samo verbalne komunikacije, već i tjelesne komunikacije. Kako biste se pravilno uključili u pripovijedanje, koristite nekoliko stvari koje će vam pomoći. Koristite svoje lice, tijelo i geste. Neka vaše tijelo govori. Učinite da vaše tijelo i lice reagiraju na priču. Imajte jasan fokus i održavajte koncentraciju. Održavajte zanimljiv kontakt očima s publikom, odnosno pojedinačnim slušateljima. Stvarajte karizmatičku prisutnost. Natjerajte publiku da vjeruje u vas. Uz ovu vježbu sudionici mogu koristiti svoju maštu što je više moguće, a svrha je da oslobodite svoj um i osjetite oslobađajući osjećaj puštanja mašte na volju. Osim toga, razvijat ćete i svoje vještine improvizacije, brzog razmišljanja i prevladavanja prepreka uz angažiranje govora tijela i koncentracije. Hoćemo li početi? Grupa formira krug i vođa grupe počinje pričati priču. Naprimjer, i eto ga, Andrej je nestao na minimalno 15 minuta, stoga sam odlučio otići do njega. Nažalost, zatim, osoba koja stori pored njega mora nastaviti priču i na kraju završiti sa srećom. Sljedeća osoba nastavlja priču i završava s nažalost. I to ide dalje dok vođa grupe ne odluči da je bilo dovoljno preokreta. Svatko bi trebao predstaviti radikalne preokrete, a ne držati se jednostavnih i predvidljivih dijelova priče. Mogu se koristiti bilo koje vrste priloga koje predočavaju brzu promjenu u događajima, kao što su nažalost, srećom ili nažalost smiješno što ova vježba se lako može prilagoditi i online putem videozapisa. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art School.